kako je oblak zaklonio svjetlost ovaj, evo samo tu dobim u podnožju korijena, znači obasjava sunce ovam u gredu, je tačno onaj oblak zaklonio svjetlost. Tako, jutarnji, znači prizor. Jutarnji uspon na vrhu korijena. Imao će da se nešto malo, da se vrijeme mijenja. Sinoć je bilo minus 7 temperatura, jutros minus 5, znači nešto se vrijeme se mijenja 100%. Pa zaledi po ovom stranu, mi će dobro, samo da dobro napada, zaledi. Vjetar je kompletno skinuo led sa kupole.